Veliki pozdrav svima, važno upozorenje danas za sve ljude u kriptu, nevezano na kojoj mjenjašnici imate nalog, svi su izloženi ovom skemu kako stvari stoje, upozorenje zaista veliko i zato bi bilo dobro minutu dvije vremena samo da ostanete, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako ste novi u kripto svijetu, sada ćete se pretplatiti naravno. Jedan lagani subscribe, potpuno besplatno idemo u ovo ludo kripto putovanje. Ova godina biti će nevjerojatna, barem tako svi kažu. Nevjerojatno može biti da sve potone. Mnogima je bilo nevjerojatno ako nasjednu na ovaj skem i zato se s ovim danas želim baviti u ovom kratkom videu i bit će mi drago, bit će mi drago da opalite jedan jedini like dolje da tako podržite razvoj ovog kanala i da prokomentirate da li ste možda vi već dobili nešto sli da li ste možda nasjeli, nadam se da niste. Međutim, ajmo u kost, što se to danas događa? Dvije kriptomjenjašnice su izložene, ne znamo koje. Ne znamo koje. Imamo jedna, imamo dvije kriptomjenjašnice i sve one imaju svoje korisnike. Među ovim korisnicima ovdje negdje ste možda i vi. E sada, šta se događa? Ove kriptomjenjašnice imaju velike mail liste i vi ste na mail listi kao korisnik jedne od ove dvije kriptomjenjačnice Te kriptomjenjačnice koriste usluge jednog servisa za slanje mailova i kad oni vama šalju newsletter ili nešto, ne šalje vama newsletter CEO, ove milijačnice, founder ili šef marketinga ili nemam pojma ko, oni koriste servise trećih strana i vama mail dolazi znači preko tog servisa. Službeni mail od Binance-a, Coinbase-a, OKX-a, nije bitno koje je kriptomjenjašnice. E sad šta se događa? Taj servis je napadnut izloženje napadima. CEO Tetera je upozorio, CEO, mnogi, mnogi drugi utjecajni ljudi u kriptu upozoravaju cijeli dan da postoje indicije da je da su ovi ovdje izloženi napadima i da ćete vi dobiti mail, službeni mail od kriptomjenjašnice, jedne od ove dvije, još ne znamo koje, gdje oni vama u newsletteru nude neke lude airdropove, ludila i tako dalje i vi samo trebate kliknuti. Vi odete pogledat ko je sender, nije sender Pero Perić i nego vam je pošiljatelj kom ta vaša mjenjačnica, I vi kažete je ja, ovo je zaista legit. Nemojte slučajno otvarati službena mjenjačnica će vam poslati mail, ali nemojte slučajno kliknuti na airdrop, nećete se dobro provesti. Eto, hvala vam najljepša, ako je bilo korisno, dajte taj like, komentar i vidimo se uskoro.